Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra na jutarnjoj kavi je čovjek kojeg sam imala više puta pred sobom. On je Toni Šarić. Dobro jutro želim. Dobro jutro, pozdrav svima koji nas i gledaju i slušaju i prepoznaju. U zadnji tren ušao si mi ovdje u studio, nisi stigao popiti niti prvu jutarnju kavu. Hoćemo to eliminirati odmah ili... Popio sam jutros, da, jednu, i to je to za sada. Idemo dalje. Kakvu kavu piješ? E, pravo. Pravo. Volim taj izraz. Da. Pa kao, nije politički korektno reći tursku, ali zapravo, da, to je po meni kao pravo. Uh-huh. Ajmo se mi baciti na posao. Mi smo se danas okupili ovdje zbog mjeseca Slave Raškaj. Ožujak kao mjesec koji je vrlo bitan za Ozalj i nešto što se obilježava kroz cijeli mjesec. Pa, evo, otkud je došla ta ideja? To jest, znaš li otprilike koliko dugo to već traje? Pa da, Slava Raška je zaista zadužila Ozalj i cijeli kraj i hrvatsku kulturu. To je stvarno jedna jako sjajna žena i ponosni smo što uspijevamo, evo, sačuvati sjećanje na nju i prenijeti mlađim generacijama nekakve nove informacije i uključiti ovo novo vrijeme da korespondira Slavin lik i djelo sa današnjim trenutkom, i to traje već nekoliko godina. Mi smo prošle godine imali prilično onako ozbiljno obilježavanje, su uključile sve gradske institucije i to je bilo onako, svi smo bili zadovoljni kada je to sve prošlo. Bilo je jako zanimljivo osvrnuti se i vidjeti koliko smo toga napravili, i uključili smo, znači, od vrtića i ovih mlađih generacija kroz osnovne škole preko knjižnice, i sad ove godine nastavljamo, pokušavamo dići malu ljestvicu i još više proširiti to, jer smo vidjeli da postoji zanimanje izvan Ozlja i da su svi zainteresirani za sudjelovanje u takvim nekim aktivnostima. Pa evo, ove godine smo isto smislili jedan mali program i pokušavamo napraviti jedan mali iskorak u odnosu na prethodnu godinu. Uh-huh. Čini mi se to kao jedna lijepa turistička manifestacija. Pa da, i to naravno je, kao i puno tih aktivnosti iza kojih se provlači taj jedan predznak ili želja da budu označene kao turističke, i zaista je, Slava Raška je bila baš puno u prirodi i puno je njenih dijela vezano za prirodu, i to su pejzaži i nekakvi detalji koje i dan danas izgledaju fascinantno, i mi pokušavamo na tom nasljeđu i na tim nekim njenim pogledima na Ozalj i okolicu izgraditi jedan novi turistički brend, odnosno prikazati Ozalj kao mjesto, kao jednu malu oazu prirodne baštine. Uh-huh. Spomenuo si na samom početku da ste htjeli uključiti mališane u cijelu tu priču, odnosno škole i vrtiće, pa kako oni reagiraju? Poznaju li opus Slave Raške? Da, prilično je dobro to, ove sve prethodne generacije i sačuvano je sjećanje na nju i onako dosta to dobro funkcionira i danas. Naravno, kroz škole i kroz taj rad sa učiteljicama likovne kulture najviše, naravno, svi vole koristiti vodene bojice i svi vole taj nekakav način zezanja i zabave i muljanja, mm-hmm, prstiju, i to je prije svega djeci zabavno. Mi smo ove godine, eto, vrtić će čak otići ekipa na rijeku i izaći će van, znači mala jedna terenska čak će biti nastava zaista na mjestima na kojima je Slava radila, će pokušati napraviti neke nove male likovne radove, i to je super, i po meni je to put također u strip, odnosno cijelu tu vizualnu stranu njene ostavštine, njene baštine, koju mi pokušavamo, evo, pripremiti i malo osuvremeniti. Uh-huh. Postoji mjesto označeno baš na kojem je Slava Raškaj radila svoje djela, koliko znamo, u Ozlju, zar ne? Da, mi smo prošle godine uspjeli uz pomoć Ministarstva turizma čak i označiti neka mjesta. Napravili smo prostorne znamene Slave Raške, znači na mjestima na kojima su nastala njena tri bitna djela smo stavili ploče, zapravo to su kao male informacije na hrvatskom i engleskom,
jer baš je to bilo zanimljivo da ne postoji neko mjesto označeno za putnika namjernika koji dođe u Ozalj da vidi, sazna nešto malo više o slavi. I uglavnom, evo, počeli smo s tim. Imamo već dvije godine razvijenu tu jednu malu turističku rutu koju smo nazvali u suradnji sa Andrejom Štalcar Furač smo i Zavičajnim muzejem razvili i dalje sad pokušavamo u tom smjeru ići. Dakle, na mjestima na kojima su nastajale slavine slike, te autentične lokacije, obilazak je organiziran uz turističkog vodiča koji onda ispriča priču i tu se može vidjeti točno mjesto i samo djelo. Znači, mi imamo i tih označenih 6 lokacija gdje se može pogledati onda kako to je slava vidjela, kako to danas izgleda i na koji način se može pristupiti i cijelom tom prostoru. S obzirom da je prošla godinu dana od postavljanja tih lokacija, je li poznato u Ozlju koliko je ljudi prošlo kroz to i kakav je odjek publike sada? Mislim da se možemo referirati na tih godinu dana. Da, mi nažalost nemamo neke službene podatke i načine bilježenja posjeta, osim nekoliko organiziranih dolazaka u suradnji sa turističkim agencijama. Jako velik broj ljudi dolazi svaki vikend i prolazi krajem, tako da ja sam siguran da mi možemo spominjati neke četveroznamenkaste iznose ako tu ubrojimo i putnike namjernike koji dolaze u potrazi za mirom i uživanjem u prirodi. I sad je na nama da evo kroz ovih nekoliko aktivnosti još pokušamo sistematizirati cijelu priču i napraviti od toga moram govoriti turistički proizvod. Može. Ja znači, pokušat ćemo, da, evo sad ove godine smo isto odlučili uz pomoć financirani smo i od Ministarstva turizma i od Ministarstva regionalnog razvoja. Evo, nadam se da ćemo sad uspjeti malo još oblikovati cijelu tu priču vezanu za Slavu Raške. Predlažem jednu kratku pauzu pa se vraćamo natrag u emisiju Gost dana. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I s ovim se vraćamo natrag u emisiju Gost dana uz našeg današnjeg gosta Tonija Šarića. Ovako, zanima me raspored onoga što se događa ovaj mjesec. Čini mi se da je sve počelo od 10. ožujka. Da, počeli smo sa aktivnostima u knjižnici. Već ta, znači, kultna pričaonica, ekipa iz društva Naša djeca Ozalj već, ne znam, 3 godine radi u Ozaljskoj knjižnici svaki petak male kreativne radionice i to je uvijek vezano tematski za nekakav događaj ili nekakvu aktivnost i jedna je bila posvećena naravno i u mjesecu ožujku Slavi Raške, pa su onda oni još imali dva zanimljiva predavanja. Imamo dakle jedan cijeli set aktivnosti vezan za prošlogodišnju strip radionicu. Bila je, znači, ta dvodnevna strip radionica i skupila se zanimljiva ekipa, radili su stripove vezane za Slavu Raška i sad je taj strip kao jedna mala mini izložba trenutno u osnovnoj školi Žakanje, pa sad sljedeći tjedan je u Mahičnom i onda završava u Ozlju, tako da će i klinci imati priliku vidjeti u školi kako izgledaju stripovi u originalnim formatima i da vide malo kako su različite tehnike zastupljene. Nadam se isto da će učiteljice iskoristiti to kao povod da pojačaju upotrebu vodenih bojica. I imamo u petak sad jako zanimljivo jedno postavljanje stripa, dakle u centru Ozlja će pored Humička na jednom zidu biti postavljeno 10 tabli. Jedan strip koji se nalazi baš u toj kolekciji stripova sa prošlogodišnje radionice, dakle strip koji je radio Josip Stupić, inače sjajni, autor sjajnog Čarobnjaka iz Ozlja, lika koji je već evo treći svoj strip album doživio i Josip koji danas slavi rođendan, to sam vidio na Facebooku, 28. rođendan, pa ćemo ga ovom prilikom da pozdraviti i zaželjet mu puno još stripova dobrih. I Jurica Starešinčić, isto jedan autor koji je iz Mahičnog i on inače radi taj sjajni strip portal online, stripove objavljuje za sve koji vole strip, preporuka ako još niste da pogledate, o čemu se radi, znači portal se zove Moj strip i
iznimno je ujednačene kvalitete i Jurica je jako strog urednik, pa mi je to bilo drago isto da se on uključio u ovu našu akciju. Dakle, on je bio i kao treća osoba koja je sudjelovala u tom stripu, je isto jedna zanimljiva djevka iz Makarske, Maja Marković, koja je bila zadužena za bojanje. Njih troje su napravili taj strip i mi ga postavljamo na jedan zid u Ozlju, u centru Ozlja, će tako nadam se jako dugo još biti taj strip postavljen i kao isto turistički proizvod naravno. Mm-hmm. I kao jedna mala posveta Slavi Raškaj, koja u tom stripu inače komunicira, upravo razgovara sa čarobnjakom iz Ozlje. To je zanimljivo isto kako je pripremljena ta njihova jedan dijalog o stripovima i o kupi. I uglavnom, to je u petak u 17 sati, pozivamo sve da prošetaju i pogledaju taj strip koji će se nalaziti na onom zidiću pored Humičke i pored benzinske stanice u centru. Svakako ćete ga primijetiti i tu su dakle aktivnosti koje se odvijaju u Zavičajnom muzeju Ozlje. Svakako je otvorena prošli vikend zanimljiva izložba slika, međunarodna izložba na kojoj sudjeluje, inače to je koncept, dakle udruga iz Zagreba je u Ozlju organizirala izložbu i u svaku izložbu koju oni rade u sredini gdje se to događa, oni uključuju jednog lokalnog autora i mi smo predložili Leonarda Novakovića, učenika 8. razreda osnovne škole Slava Raška, strašno talentiranog dečka koji je isto sudjelovao i na ovoj radionici prošle godine stripova, tako da je ovo prilika vidjeti i Leonardove nove radove i svi koje zanima slikarstvo i ta vrsta umjetnosti, pozivamo da dođu. Izložba otvorena do sredine travnja i to je također isto jedna vrsta posvete Slavi i njenom dijelu i tu su dakle još aktivnosti koje se odvijaju u vrtiću i u osnovnoj školi, što je to će biti slikanje rijeke Kupe, ali? Tako je, organizirano je to i osnovna škola obilježava naravno dan škole 29. ožujka i sa svojim jako bogatim i zanimljivim programom. Svakako je možda vezano za Slavu najzanimljivija ta izložba koju već ne znam koliko 4-5 godina organiziraju, međunarodnu izložbu, međunarodni natječaj akvarelija, tehnika zadana, i sad su već dobili ove godine iz 4 zemlje su stigle prijave i to se fino razvija i širi, tako da vjerujem da će i to isto biti jedna zanimljiva priča i da će se škola isto profilirati kao mali centar za osnovne škole i akvarel. Uh-huh. A zanima me samo pri kraju ovog drugog dijela emisije, što je nekako mališanima zanimljivije, i mladima strip ili klasična tehnika crtenja vodenim bojicama? Pa da, sad je to isto jako nezgodno za odgovoriti jednoznačno. Klinci vole, kao i svi klinci, vole se igrati, vole muljati, vole se zezati i meni je bilo zanimljivo pratiti kad smo to prošle godine imali radionicu stripa, kako su se klinci ponašali, s kakvom su lakoćom i slobodom ulazili u to kao kadriranje i te nekakve informacije koje trebaš imati i predznanje da bi napravio neku vrstu malog filmića u stripu. I koliko je to njima bilo zanimljivo. I isto recimo mali Leonardo, evo kad već njega spominjem, mali, jel? Kao veliki Leonardo, mali, je isto bio jako zainteresiran za tu tehniku i vidio sam isto po autorima recimo stripova koliko je njima bila zanimljiva ta tehnika. Otimali su se ko će bojati, kad su se organizirali timovi koji će određivati i na koji način će surađivati, najveća je bila gužva oko bojanja. Svima je to bila prilika, ali to ne rade često, sad se to sve radi softverski i rješava se uglavnom na kompjuteru i ovim je bila prilika malo da se opuste i na taj način da se vrate ove neke svoje početke isto, tako da ja vjerujem da to ima nekakav onako mali onako potencijal koji isto treba iskoristiti, jel, na kraju pa i ti voliš bojati bojicama. Da, volim. Da, za potrebe ovog razgovora, da. A ne! Ajmo na kratku pauzu pa se vraćamo nazad. Ne puštaj mi glasa, ja ću na to složit tercu, prosi dok ne pristaneš. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz.
se natrag u emisiji, a gost dana Toni Šareć još uvijek tu nije, se čovjek ustao i otišao. Ali hvala što nisam skužila, plava sam, bila sam crna kod nekih intervjua koje smo radili, pa nisam skužila da je moja tehnika bojanja ovo što imam na svom licu, ali hvala ti puno, prava si muško, primijetio si. To. Može, može, moje ajde. Moje umjeće slikarstva. Ajde, ali sad vidi to na kameri, jel se to sad sve vidi i što treba se vidjeti, super. A, malo ipak ne, malo je to, znaš, ono, dobro. Blaže nego što to ti vidiš ovako kontra mene, ali da, zato i jesam tako jako našminkana. Ali hvala ti puno. Svakako možda mogu sudjelovati, ne znam, ono, Slava Raškaj na licu. Mogu bi ono da... Pa znam si to, da. Tehnika... Make-up Slava Raškaj, neka. Eto, može, varianta, da. Može, jedan dobar turistički projekt za žene, ako ne za muškarce. Pa inače, njena priča je jako zanimljiva, baš iz pozicije žene i cijela ta... Ba, ne znam, Milana Vuković Runjić je bila kod nas, predstavljala knjigu koja ima na naslovnici baš Slavu i ona je prilično važna, njoj kao, ne znam, koliko 20 ženskih likova je ona, 20 žena koje je ona u knjizi portretirala i objavila i Slava se prilično ističe, onako, i to je isto zanimljivo kako ona u tom cijelom kratkom životu, šta je sve napravila, na koji način i kako to danas iz današnje perspektive izgleda fantastično hrabro. Jel? Uh-huh. E, ajmo još riješiti nešto što moramo. Jedna može. Super stvar zove se romobil. Inače, kao ono, putovima Slave Raškaj, vlakom od Zagreba do Ozlja. O čemu se radi? Da, dakle, projekt je u pitanju... HŽ, putnički prijevoz. Nešto što svi volimo. Pa da. Da, dobro. Voljeli smo i voljet ćemo. Je, bravo, volim to, tu budućnost, dobro. E, i uglavnom oni su prijavili Interreg projekt u partnerstvu sa 13 zemalja, dakle to je jedna srednjoevropska kombinacija vlakom u ruralni prostor koji će se, zahvaljujući pojačanoj aktivnosti i novim turističkim proizvodima, početi oživljavati i početi uključivati u povezivanje sa drugim i drugim sredinama i evo tako smo mi kao primjer, kao znači hrvatski grad koji sudjeluje u tom projektu je Ozalj i sad ćemo od 25. ožujka početi s tim vlakovima, radi se dakle 35 vlakova koji će doći u nekih godinu dana u Ozalj iz Zagreba, odnosno Zagreb-Karlovac Ozalj, bit će i moguće ući u taj vlak i u Karlovcu. I uglavnom ideja je povezati te vlakove, odnosno dolaske vlakova u Ozalj sa nekakvim manifestacijama, sa nekim događanjima kojih je u Ozalju sve više i sve više se ljudi barem zanima sad u ovoj smo fazi kada tek stvar postavljamo na noge i pozicioniramo Ozalj i evo Romobil će također biti jedna od faza, ja se nadam da ćemo uključiti dovoljan broj OPG-ova i svih ovih još osim grada sudionika u priči, pa će se pojaviti napokon i nekakav novac i nekakva zarada i nadam se da ćemo sad doći u to neku zahvaljujući Romobilu, da ćemo doći u jednu drugu fazu promocije Ozlja kao jednog novog mjesta za odmor, recimo to tako. Mm-hmm. Poznato je da Zagrepčani traže mjesto za odmor, oni ga imaju u Maksimiru, pa možda da me taj Maksimir zamijene sa... Pa je, to je znači danas i trend ne samo u Hrvatskoj, stalno se traži neko novo mjesto, neka nova sljedeća velika mala stvar, neko mjesto gdje ćeš doći, gdje ćeš biti među prvima i evo mi sad imamo tu također uz pomoć cijele ove ekipe koja surađuje na projektu Zeleno srce Hrvatske gdje smo zajedno sa Karlovcem i Ribnikom upravo idemo sad u petak na sajam Place to Go u Zagrebi i predstavljamo jedan novi vodič turistički koji je pripremljen izvrsnog dizajna i zapravo napokon vodič kakav zaslužujemo i kakav može predstaviti sve ove naše ljepote i sve ovo što mi pokušavamo prezentirati. Tako da evo, malo po malo se to slaže, tu je sad i akvatika, nadam se da će i ona vezati dio gostiju koji će dolaziti u akvatiku, da će se i do Ozlja provoziti, prošetati i pripremamo također jedan projekt prijava znači za promicanje održivog razvoja prirodne baštine, isto zajedno sa Karlovcem i Ogulinom, nadam se i da će to biti nekakva sad treća faza već kad ako projekt bude odobren. Uglavnom da se vratim na Romobil možda. Ideja je dakle da ti sad dolasci koji će biti
ove godine. Napravit ćemo uskoro nekakav plan i malo konkretnije da se tamo barem do Štrudla Festa zna otprilike koji će to biti dan i da se ljudi mogu planirati. To će biti po popularnim cijenama, recimo evo sad ovaj dolazak košta 40 kuna i povratna karta uključuje dakle turističkog vodiča i za djecu do 6 godina je besplatno, znači pokušaj je da obuhvatimo što je moguće više obitelji i da njima pokažemo Ozalj kao vikend mjesto, odnosno mjesto gdje se za vikend može dobro odmoriti, prošetati, zabaviti, provozati i nešto pojesti. Uglavnom, taj program smo baš nazvali Putevima Slave Raška i to će biti isto prilika za sve zainteresirane da vide ta mjesta, da vide Munjaru, da vide Stari grad i da vide u skupu i cijeli taj krajolik i taj ambijent dožive baš kako treba. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije. Ja bih samo dodala da je lijepo imati neko mjesto za odmor, a usput i nešto naučiti, steći opću kulturu s obzirom na ovu Slavo Raškaj, jer sam sigurna, znaš kako postoji ono uvriženo mišljenje. Purgeri ne znaju ni kakve boje krava, nego misle da je ljubičasto bijela. Tako da ovoga i ovaj dio sa Slavom Raškaj sigurno su negdje zametnuli u svojim osnovnoškolskim danima i lijepo će biti prisjetiti se nešto ga što je povijesno zagarantirano, a na kraju krajeva bitno za zemlju iz koje dolaze. Toni, hvala puno. Pa da, ja bih samo dodao, ja bih jako volio još više od same te činjenice da će se sad uključiti nekakav ajde malo širi broj ljudi, da mi tu cijenimo ovo što imamo i da slava bude nešto što bilo ko da dođe u Ozalj i da pita nekog na ulici da mu se zna objasniti i ispričati tko nešto više. Rašim. Da, to je smisao da lokalni ljudi nauče i da puno više koriste te informacije, a onda će se vjerojatno taj krug nekako koncentrično i širiti, pa nadam se da ćemo mi sad sa ovim svim aktivnostima barem učiniti cijelu tu priču vidljivijom. A evo, pozivam vas već u petak, dakle, da se vidimo u Ozlju na druženju oko stripova i naravno pozivam sve da prate naše vijesti na stranicama grada Ozlja i na Facebooku. Ja mislim da spemiramo već ljude, da dosta toga i napravimo što je preko one crte pristojnosti, ali sve u namjeri da što više toga ispričamo i da što više toga pokažemo. Hvala vam na tome. Ispraznit ćemo kalendare i naravno da se vidimo. Hvala i shvatit ću ovo kao jedno čvrsto obećanje. Može, hvala puno.